Dobar dan, moje ime je Ante iz Auto Zubaka i danas ću vam predstaviti Audi Q2. Ovaj Audi je proizveden 2019. godine te ima 50.000 km. Također vozilo je opremljeno 1.0 turbo benzinskim motorom koji razvija 115 konjskih snaga. Od dodatne opreme na ovom vozilu volio bih izdvojiti pranje prednjih farova, aluminijske naplatke, stražnje parking senzore, kao što možemo vidjeti vozilo ima istaknute sportske linije. Polako prelazimo na interijer vozila. U unutrašnjosti možemo vidjeti da su sjedala vozača i suvozača podesiva po visini. Također možemo vidjeti da je vozilo opremljeno tempomatom, dvozonskom automatskom klimom te navigacijom. Također možemo vidjeti da vozilo ima funkcije Audi Connecta. Polako prelazimo na zadnji kraj vozila. Te na prtljažni prostor. Iza možemo vidjeti da su sjedala preklopiva kako bih mogli povećati prtljažni prostor. S ovim tu polako završavamo današnji pregled vozila. Za bilo kakva pitanja o automobilu ili načinima financiranja, slobodno nam se obratite u najbliži Auto Zubak centar ili nas nazovite na info telefon 0800 05432. Hvala vam, doviđenja!